želim te primiti, gospodine, onom čistoćom, poniznošću i pobožnošću kojom te je primila tvoja presveta majka, duhom i žarom svetaca. Braćo i sestre, kada Bog govori o veličini, a danas ističe veličinu Ivana Krstitelja, moramo unaprijed sebi reći da Bog ne mjeri našim mjerilima. Oni najveći u Evanđeljima, nisu bili oni najučeniji, nisu bili oni na najvišim položajima. Oni najveći su bili oni potrebiti, koji su smogli hrabrosti približiti se Isusu. Među njima su bili slijepi, hromi gubavi, carinici. Htio bih da naučimo iste situacije, lekciju za nas, da nas blizina s Isusom čini velikima. Stoga, danas svoje potrebe povjeri njemu. Nauči se od ovih velikih u evanđelju. I to je ono što Gospa želi za svakoga od nas. Gospa želi da i mi budemo veliki. Zato nas potiče da budemo Isusu blizu. U poruci 25. studenog 2006. kaže: Draga djeco, i danas vas pozivam, molite, molite, molite. molite. Dječice kad molite blizu ste Bogu i On vam daje želju za vječnošću. Ovo je vrijeme kad možete govoriti više o Bogu i činiti više za Boga. Zato se ne opirite, nego dopustite dječice da vas On vodi, mijenja i uđe u vaš život. Ne zaboravite da ste putnici na putu prema vječnosti. Zato dječice dopustite da vas Bog vodi kao pastir svoje stado. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Ja sam Don Filip Pavlović koji zajedno s vama braćo i sestre u ovim minutama s Gospom želi živjeti s Gospom svaki dan. Ako niste, pretplatite se. Obvezno ostavite like. I možete čak i napisati nešto u komentaru, jer svi volimo pročitati nešto kako drugi razmišljaju o ovoj temi i tako jedni druge obogaćivati. Podijelite ovaj video s prijateljima, jer ako se sviđa vama, sigurno će se svidjeti i njima. Po Mariji Kisusu.